dobar dan. Pozdravljam poštovane predstavnike medija. Zahvaljujem se odmah na početku ove tiskovne konferencije na vašem dolasku. Ja sam inače Sebastian Troskot, voditelj sam područnog ureda Sindikata Prekore u Splitu. Pozdravljam vas na početku zajedničke tiskovne konferencije koje organiziraju dva sindikata i tri nastavničke grupe. Nezavisni sindikat znanosti i visokog obrazovanja i sindikat Preporod, te nastavničke grupe, Facebook nastavničke skupine, nastavnici organizirano, školska zbornica i 45 minuta. Mi smo danas ovdje s temom, naravno, o kojoj zapravo razgovaramo već zadnjih nekoliko dana, zapravo bolje rečeno zadnjih nekoliko tjedana, pa rekao bih čak i zadnjih nekoliko mjeseci neki od nas. Tema tiskovne konferencije je, odnosno naslov tiskovne konferencije je pomaci nedovoljni, borba se nastavlja. Kad govorimo o pomacima koji su nedovoljni, onda mislimo na jučer revidiranu uredbu o koeficijentima Vlade Republike Hrvatske, a kada govorimo o borbi koja se nastavlja, onda govorimo o prosvjedu koji smo održali 9. veljače, o peticiji, internetskoj peticiji koja se trenutno potpisuje i koja je još uvijek u potpisivanju, s čim potpisivanjem ćemo nastaviti i nakon današnjeg dana, bez obzira što je Vlada Republike Hrvatske odlučila zapravo na brzinu, ponovno na brzinu, donijeti uredbu o koeficijentima, evo danas na svojoj sjednici ovdje u ovoj zgradi ispred koje se mi ovdje danas nalazimo. Jedna stvar, zašto smo mi danas ovdje? Pa zato jer se danas donosi u ovoj zgradi uredba. Ključno pitanje, zašto već danas? Dakle, jučer smo tek saznali da je došlo do određenih pomaka, da je došlo do određenih revizija. Jučer smo tek mogli taj cjeloviti dokument pogledati, analizirati. Vjerujte, riječ je o jako složenoj materiji koja zahtijeva određeno vrijeme da se stvari pogledaju i proanaliziraju. Zato se pitamo čemu žurba. Mi smo još danas i tokom jučerašnjeg dana uočili neke stvari za koje vidimo da su ili očigledne, evidentne pogreške, ili su neke stvari koje su se sigurno mogle još u idućih par dana promijeniti i korigirati. Uredba se mogla učiniti boljom. Pa ponavljam pitanje još jednom predstavnicima Vlade, čemu žurba? Toga naš sindikat sa ovom finalnom varijantom uredbe ne može biti zadovoljan. Naši zahtjevi, sve što smo već 8. veljače uputili ministarstvu, su argumentirani, jako dobro utemeljeni, imaju stručnu podlogu u svojoj pozadini i u konačnici imaju potporu cijelog sustava. Očigledno jedini ko tome ne daje potporu je naše resorno ministarstvo koje se nije uspjelo adekvatno za taj raspon i za te karijerne perspektive u našem sustavu izboriti. Da se nalazimo očigledno na kraju jednog katastrofalno vođenog procesa. Procesa donošenja ove uredbe. Taj način vođenja nas je doveo da danas, manje od 24 sata, mi sada smo suočeni sa gotovim rješenjem. Jučer nam je predstavljen, zapravo revidirana uredba, danas, evo, u vrlo kratkom roku, mi više na to ne možemo utjecati. Danas biti na pravom mjestu, a pravo mjesto za ovo o čemu mi govorimo tjednima i mjesecima, to je uredba, odnosno to su uredbe, koje će se donijeti, evo, i se donose upravo u ovim trenutcima. Došli smo do ovdje na način na koji moram priznat, ni u nekim najluđim košmarastim snovima čovjek nije mogao zamisliti. Operacija 30 sati, sada ulazi u 30 sat. Naime, točno toliko je prošlo otkad je Vlada poslala prijedlog uredbi, i to ne nama sindikatima, sindikalnim središnjicama, a prije toga donijela odluku već nekoliko sati ranije da se formira povjerenstvo. Dakle, odluku da se formira, a onda se je to povjerenstvo sastalo taj isti dan u 16 sati kako bi mogli ispuniti svoju obvezu da kažu da evo sve je napravljeno lege artis, sve je napravljeno kako treba. I evo, govorim ispred sindikata koji ima skoro 11.000 članova, a mi još uvijek nismo dobili službeno taj dokument. I ona u suštini
šalje poruku o zapostavljenosti javnih servisa, javnih službi. To je suštinska poruka. Zašto to radi premijer, ja vjerujem da zna. Možda zna i oni oko njega. Mi ne znamo. Mi smatramo da ako već ne postoji, dakle, ako već nismo prioritet, da bi barem to trebalo biti izbalansirano. A to reformom svih reformi nije izbalansirano. Naprosto jedni su prošli dobro, neki su prošli izvrsno, a mi smo prošli nikako. Već išlo na to minimalno 0,04 povećanje. Nije to veliki novac, ne radi se o velikom broju ljudi. Pa nije li onda trebalo i ona napredovanja, znate, ono mentor, savjetnik, izvrsni savjetnik, nije li to trebalo onda linearno povećati da nemamo njihovo nezadovoljstvo? Čovjek ne može danas nego ne biti žalostan. Ovdje smo došli i time ću zaključiti. Ima nekakve, eto, ironije sudbine. Pitanje cijene rada onih koji u ovoj zemlji proizvode znanje donosi se ispred hrama znanja. Vlada zasjeda u tom istom hramu znanja, a mi zapravo ovakvim koeficijentima šaljemo poruku da je znanje nebitno, da je znanje nevažno, da se bez znanja može, a to naravno ne odgovara istini, jer svi oni koji misle da je znanje preskupo, a ovoj vladi je previše očito takvih, ja bih samo rekao, dakle, neka pokušaju vidjeti koliko košta neznanje. Zato, kolegice i kolege, svima kojima je, obraćam se, dakle, ponekad onima koji rade u školama, svima kojima su prihvatljivi ovakvi koeficijenti, nemojte ni slučajno potpisati našu peticiju. Ali vi, drugi, nemojte ni časa časiti. Dakle, još ima prilike, idemo, dakle, još jače pojačati pritisak, a o daljnjim koracima, dakle, bit će više govora početkom idućeg tjedna.